Ne samo pravni subjekti na području Tuzlanskog kantona, nego i pravni subjekti koji imaju poslovne jedinice na području našeg kantona, obavezni su izdvojiti 0,05% za održavanje i zaštitu šuma Tuzlanskog kantona. Posljednja dva mjeseca šumarski inspektori rade na realizaciji zakona o šumama Tuzlanskog kantona. Kontrolisali su oko 50 pravnih subjekata, pa je na namjenski račun Ministarstva financija Tuzlanskog kantona do sada uplaćeno oko 170.000 konvertibilnih maraka, a po rješenjima kantonalnih inspektora do septembra bi trebalo biti uplaćeno oko 200.000 konvertibilnih maraka. Moram da kažem da u odnosu na protekle godine ova naplata je ovom akcijom daleko veći je procenat naplate, znači intenzivirana je uplata ovih sredstava na podračun kontrolnog ministarstva financija. Iako kantonalni inspektor ističe da su naplaćena sredstva isključivo namijenjena za zaštitu i održavanje šuma Tuzlanskog kantona, postavlja se pitanje da li će i ona kao i sredstva iz vodnih naknada biti iskorištena u drugu svrhu. To su namjenska sredstva, znači isključivo za, znači prije svega za čuvar, trebalo bi ide za čuvarsku službu u javnom preduzeću Šume TK, znači za popravku tamo infrastrukture, puteva, vlaka i svih onih stvari koje bi pomogli uređenju, zaštiti i normalno eksploataciji šumskog dobra. Vječiti i izgleda nerješiv problem u ovom periodu godine su šumske krađe. Najzastupljenije su na području općine Lukavac, na prostoru mjesnih zajednica Puračić, Poljice i područje općine Živinice. Velika šteta nanesena je i državnim i privatnim šumama, gdje ukupan iznos izrečenih kazni iznosi oko 885.000 konvertibilnih maraka. Podneseno je 635 prijava. Uglavnom su tu skoro sve ista lica u prekršaju, to su povratnici u prekršaj i ono što je veliki problem, niti su naplaćene novčane kazne, ono što je sud odredio, a imamo slučajeva gdje je određen pritvor, ali zbog situacije da je to tamo prebukirano, da ste ljudi na slobodi. Poplave i klizišta uzrokovale su ogromne štete šumama, stoga je, dodaje Čeliković, zakonom o šumama Tuzlanskog kantona predviđeno da dio sredstava ide u svrhu saniranja šumskih puteva i šteta nastalih na šumama.